One nas štite od prejakog sunca, skrivaju od znatiželjnih pogleda, a istovremeno interijeru daju topli ugođaj i određenu mekoću. Može se reći da su svojevrsna točka na i u prostoru bez koje on djeluje nedovršeno. Kod odabira zavjesa važno je za početak birati prave materijale. Najčešće to je lan, pamuk, svila, dobro nešto rijeđe, ali čak i vuna. Sve ovisi o nekim trendovima. Trenutno, znači, lan je dosta zastupljen, kao i razno razne mješavine, primjese lana, ali isto tako vrlo često sad u zadnje vrijeme se upotrebljava i tkanina koja je umjetnog porijekla, ali jako dobro i vjerno imitira lan, i da ne zaboravimo u zadnje vrijeme također reciklirani materijali. Odabir tkanine ovisit će o tome koji je stil uređenja prostora. U stilski uređen ambijent nećete staviti lanenu zavjesu izražene teksture, već neku glatku tkaninu. Nije nužno da budu zavjese skupe, jel, ako hoćemo da nešto izgleda bogato. Bitno je da fino izgleda, ali da je bogato nabrano. Znači da ima dosta tkanine koju možemo bogato, znači, faldati i tako, znači da se mogu lijepi nabori sašiti, i to će već dati jednu dozu finoće i luksuza. A da bi se to postiglo, važno je nabaviti dovoljno tkanine za šivanje zavjesa. Ako želimo lijepo nabranu zavjesu, naravno da je potrebno uzeti minimalno duplo. Znači, ako je 3 metra, barem uzeti 6 metara. Kod nekakve guste tkanina, tipa lana ili pamuka koji su doista gusti, ne mora se ići toliko, može se ići na 1,7, 1,5. I već tu ćete dobiti nekakav efekt. Jer opet kod gustih, teših tkanina, nagomilavanje tkanine neće lijepo izgledati i nećete dobiti taj bogati efekt, nego će jednostavno biti prenatrpano. Upravo se zato preporučuje da kod izbora zavjesa potražite pomoć stručnjaka. Oni vam mogu doći izmjeriti prostor i predložiti kakve bi se najbolje uklopile u vaš prostor. U posljednje su vrijeme jako popularne zavjese s istaknutim velikim uzorkom, ali čini se da su za naše područje one prehrabre. Zato takve uzorke uvijek možete birati za primjerice ukrasne jastučiće, koje ćete upariti sa zavjesama. Upravo takvim detaljima možete svoj dom prilagoditi godišnjem dobu u kojem se nalazite. Tehnološki ne postoje, znači, izrađene zimske ili ljetne zavjese, ali u praktično nekakvoj primjeni možemo ići na način da po ljeti ipak stavimo nešto gušću tkaninu, s obzirom da se dan produže, sunce je jače, a po zimi nešto prozračniju, tako da nam ipak tog dnevnog svjetla dođe više, i promijenimo, znači, sam dekor koji je prilagođen nekakvoj godišnjem dobu ili nekakvoj blagdanu. A sad nekoliko trikova. Kod postavljanja dobro je da one lagano dodiruju pod. Danas je posebno popularno da zavjese budu poput valova, pa ako ih poravnate s podom, tako možete izazvati kontraefekt, odnosno da prostor djeluje prestrogo. Kada su zavjese malo na podu, onda vi time na neki način dajete prostor malo mekaniji i, ajmo reći, onaj cozy ugođaj. Jer kada je nešto, ajmo reći, strogo na faldano, nekakav određen sistem, još dolje tik do poda, onda to malo daje strogoću prostoru. Ali ako želimo taj nekakav opušteniji izgled, ugodni da, i tako, onda ipak ne moraju se vući po podu, ali nekakvi 2 cm je to, čisto radi tog malo jednog efekta da opusti. I za kraj, savjet o tome kako zavjese treba održavati. Krase li one primjerice spavaču sobu u privatnom stanu, dovoljno će biti oprati ih jednom godišnje. Održavanje, naravno, ovisi o funkciji prostora u kojem se nalaze i kolika je fluktuacija ljudi u njemu. Samo održavanje zavjesa nije problematično, jer su većinom, ono što sam rekla, umjetni materijali ili mješavine. Tako da ako se to ispravno radi na ispravan način, to se ne mora niti peglati, ali isto tako ako neko uzme lanene zavjese, onda vjerujem, pretpostavljam da ne očekuje da će one stajati skroz ravno, nego samim tim je prihvatio da želi nekakav ležeran stil i da će one imati tu jednu malu pogužvanost, ali koja na lanu čak jako fino izgleda. Osim o interijeru kojeg opremate, izbor zavjesa uvelike će ovisiti o vašim osobnim preferencijama. Budite hrabri i odaberite one koje će oplemeniti vaš prostor. I ne zaboravite, zavjese se ne kupuju jednom u životu, već se preporučuje mijenjati ih toliko često kao i televizor.
Tako promjenom samo jednog funkcionalno dekorativnog detalja u domu možete u potpunosti promijeniti njegovo lice.